Ohrabrujuće vijesti stižu za oboljele od cistične fibroze i njihove obitelji. Na današnjem sastanku dobili su punu podršku Ministarstva zdravstva i vlade da se hitno na listu obveznih lijekova Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje uvrste potrebni lijekovi. Njihov dobavljač na hrvatsko tržište je stigao u travnju ove godine. Tada je pokrenuta i kampanja Udruge oboljelih od cistične fibroze kako bi se ukazalo na životnu važnost tih lijekova. U Hrvatskoj od ove rijetke i smrtonosne genetske bolesti boluje oko 150 ljudi. Nakon što HZZO već mjesecima nema sluha za naše molbe, ovo su prvi pozitivni signali da bi oboljeli od cistične fibroze i njihove obitelji uskoro mogli mirnije živjeti. Naime, navedeni lijekovi djeluju na uzrok bolesti i doslovno spašavaju život. Svatko od oboljelih ima pravo na dugotrajan i normalan život koji mu ovi revolucionarni lijekovi mogu omogućiti.